الإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني. Zahvaljujemo Allahu, uzvišenom gospodaru svjetova, na svakoj blagodati kojom nas je darovao. Zrak koji udišemo, voda koju pijemo, ljepota kojoj se divimo, dobrota koju činimo, od njega su. On nas upućuje na put istine, zajedništva i ljubavi. U njegovoj milosti su sva stvorenja. Mir i spas neka su na njegovog posljednjeg poslanika, pouzdanog i povjerljivog Muhammeda alejhi salatu vesselam i na njegove uzorite ashabe. Draga braćo, jutro su naša srca puna radosti i nade. Radosni smo što smo dočekali Bajram, što smo ispratili blagoslovljeni Ramazan, mjesec posta i mnogo ibadeta svake vrste. Nadamo se da će nam ti ibadeti biti primljeni i da će nam otvoriti vrata Allahove milosti kada bude najpotrebnije. U ovom blagoslovenom danu, na početku ove hutbe, poslušajmo Allahove dželešanuhu riječi. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. أفيرنيتي فيرنيتي سو برياتلي يدني دروغيما. Traže da se čine dobra djela, a od nevaljalih odvraćaju. I namaz obavljaju, i zekat daju, i Allahu i poslaniku njegovu se pokoravaju. To su oni kojima će se Allah sigurno smilovati, a Allah je doista silan i mudar. Lijepa li temelja za našu zajednicu? Lijepe li osnove za našu duhovnu i svjetovnu kuću, za naše prebivalište i boravište? Kada nas vjernik upozori na naše greške i grijehe, mi to nećemo shvatiti kao grubo nazrtanje na naš integritet i naš zamišljeni ugled u javnosti, nego kao iskrenu i dobronamjernu gestu iskrenog prijatelja, i htjet ćemo se mijenjati vođeni željom da budemo bolji i Allahu bliži. Budemo li se držali obrasca ponašanja iz citiranog ajeta, Allah će dati da proživimo lijep život i nagradit će nas većom nagradom nego što smo zaslužili. Draga braćo, vjera je kao biljka. Ona ima sjemenku koja klija, stablo koje se razvija i plod koji zri. Zato s njom moramo biti pažljivi. Tek ometla biljka ne daje odmah plod. I vjeri je potrebno vrijeme da se ugnijezdi u našoj duši, da je preobrati i potakne na dobro. Vjernik koji je svjestan svoga stanja i koji zna osluškivati treptaje svoga nefsa, poput je dobrog i iskusnog baštovana, koji tačno zna kada je vrijeme kalamljenja, zalijevanja, plijevljenja korova i berbe plodova njegove biljke. Zato, o muslimani, budimo čvrsti u vjerovanju, ustrajni u vršenju Allahovih naredbi i izbjegavanju njegovih zabrana.
U svemu tražimo mjeru i umjerenost. Allah ne voli one koji pretjeruju, makar se radilo i o ibadetu. Tako nas je učio vjerovjesnik alejhi salatu vesselam, kada je rekao: ja i postim i mrsim, i klanjam i spavam, i ženim se. Ovo je moj sunnet, ako izbjegava moj sunnet, nije od mene. Islam nije ništa drugo do velika etika, naputak o dobrom i umjerenom životu, živa vjera ljubavi koja obrazuje čvrstu zajednicu ljudi, koji se međusobno poštuju i pomažu. To su oni koji jedni drugima preporučuju istinu i koji jedni drugima preporučuju strpljenje. Strpiti se i praštati u iskušenjima, Kur'an kaže, mudrost je života. Islam je, braćo, vjera ustrajnosti. To je vjera onih koji su odani i predani njemu uzvišenom. Vjera kojoj se može slobodno pristupiti i koju se može slobodno ispovjedati. Nema prisile u nju. To je pravilo Islama i njegova doktrina. Poštujemo svačije uvjerenje. Ne sudimo nikome dok ga ne upoznamo i dok se ne stavimo u njegov položaj. Naša je obaveza da budemo pravični prema ljudima, a posebno prema sljedbenicima Kur'ana, Tevrata i Inđila. Ono što razdvaja ljude je varljivo i prolazno. Radilo se o uvjerenju ili imetku, slavi ili položaju. Vjerovjesnik alejhi salatu vesselam učio nas je da Bog nije zagledan u našu sliku i priliku, već u naša srca i naša djela. Svim ljudima život je podjednako mio, a bol teška i ponižavajuća. Vjerovjesnik alejhi salatu vesselam je od muslimana tražio da štite ljudski život i metak i dostojanstvo. Svim ljudima treba mira i ljubavi, bratske pažnje i poštovanja. Ne činite ljudima ono što ne biste voljeli da ljudi čine vama. Vasijet je svih vjerovjesnika. Muhammed alejhi salatu vesselam govorio je: ja sam poslan svima vama da ispravim krive puteve i ujedinim razbijene skupine i poučim vas da je Bog jedan. Što god smo sami iskusili da je gorko i bolno, to ne bismo smjeli činiti drugima. Braćo, veličina naše zajednice nije nikada bila u njenoj brojnosti, već u širini duha kojim je prožeta. Naši preci vjerovali su riječima vjerovjesnika alejhi selam, koji je rekao: Allah neće uzdignuti ni jedan narod koji slabiji ne daje njihova prava. A prvi halifa, Ebu Bekr radijallahu anhu, kada je izabran za vladara zajednice, tragom vjerovjesnikovih alejhi selam riječi je rekao: najslabiji među vama kod mene je najjačiji kada se radi o zaštiti tuđeg prava. Niko nam, osim nas sami, ne može pričiniti ni sreću ni zadovoljstvo. Samo vlastita djela ili nedjela rađaju slatkim ili gorkim plodovima. Čuvajte se teških riječi. Našoj zemlji one su najteži teret. Kada o ljudima sudite, pravedni budite, jer je to najbliže bogobojaznosti. Braćo, neka svaki bosanski građanin i svaki musliman, ma gdje bio,
obnovi svoju vjeru u Boga i zanovi svoju prisegu narodu i zemlji Bosni. Za nas i naše pretke Bosna je uvijek bila više od zemlje. Pjevali smo joj u svojim pjesmama i branili je svojim životima. Bosna je mnogo više od onoga što mi jesmo. To je ideja koja se nosi u prsima. Vjera u njene ljude i različitosti koje ih spajaju, koje su pohranjene u njenom imenu. Bosna se održava i hrani bogatstvom života u zajedništvu. Stoljeća iza nas svjedoče o tome. Sve naše patnje i radosti, porazi i pobjede, slave i padovi, utkani su u našu zajedničku svijest, u naše tijelo i naš duh. Bosna, to je zajednička riječ za sve naše strahove i sve naše nade. Mi vjerujemo da sudbina naše domovine nije određena onim što je bilo, već ona izvire iz duha koji se rađa i sniva o onome što će tek biti. U tome je tajna koju njeni dušmani nikada neće moći razumjeti. Bosna će vječito biti mlada i prkosna, otvorena za život u svojoj različitosti. Učinimo Bosnu slobodnom zemljom, u kojoj vladaju jednakost i pravda za sve. Ne razdvajajte njene sinove i kćeri, jer onaj ko naudi njenom čovjeku prije podne i sam će stradati poslije podne. Braćo, nemojmo zaboraviti kuransku maksimu. Ko učini trun dobra, vidjet će ga. Ako učini trun zla, vidjet će ga. To nam je uzvišeni obećao. Hoće nas ponukati da se o svakoj svojoj i najsitnijoj gesti dovoljno pobrinemo, da ona bude dobra i korisna i nama i ljudima. Hoće nam kazati da je naš život u stvari velika borba između te dvije sitne krajnosti. Držimo se Allahove upute, časnog Kur'ana i puta Allahovog vjerovjesnika alejhi selam, koji je govorio: Allah me nije poslao da vam budem teret, niti da tražim od vas nemoguće, već me je poslao da poučavam i olakšavam. Budimo u našim životima bolji ljudi, oplemenjeni duhovnim bogatstvom. Činimo puno dobrih djela i ispunimo sve svoje dužnosti prema Bogu i ljudima. Iz svojih imetaka, koliko god oni da su, izdvojimo ono što drugima pripada i ono što pripada zajednici muslimana. Razveselimo one koji su u nevolji, stare i nemoćne. Susretnimo se sami sa sobom i izvagajmo količine svojih dobrih i loših postupaka. Budimo iskreni i strogi prema sebi. Zaboravimo mahane koje tražimo kod drugih, naših komšija, rođaka, prijatelja i poznanika. Sačuvajmo svoje jezike ružna govora o njima. Prilazimo im s poštovanjem, uvažavanjem i prihvatanjem. Učvrstimo naše džemate i zajednice. Ne dajmo da se klica razdora među nama širi i razvija. Okupljajmo ljude, a ne razdvajajmo ih. Neka naše bratstvo, solidarnost i zajedništvo budu primjer. Prevaziđimo političke i druge razlike među nama. Braćo, živimo našu vjeru onako kako to treba da čine dobri muslimani. Podijelite radost Bajrama sa svojim bližnjima, komšijama i prijateljima. Neka nam Bajram vrati vjeru i nadu bolje sutra. Neka među nama vlada sloga. Neka nam zajedništvo uvjeri i ljubavi povrati samopouzdanje,
i neka u milosti Božijoj nađemo utočište od slabosti naših. Sutra je dan šehida, pokažimo koliko im dugujemo posjetom njihovog mezara i učenjem dove. Svim muslimanima u Bosni i Hercegovini želim blagoslovljene dane Bajrama. Posebno ga želim čestitati prognanim, bolesnim i nemoćnim. S dovom svemoćnim i uzvišenom Allahu da im bude na pomoći. Posebne bajramske čestitke upućujem našoj braći u Srbiji, Hrvatskoj, Sloveniji, Kosovu, Sjevernoj Makedoniji i Crnoj Gori, te muslimanima u bošnjačkoj dijaspori i svim muslimanima u svijetu, Bajram Šerif Mubarek Olsun. Kazano je u bajramskoj hudbi Reisul Ulemi Husein Efendije Kavazovića. Ela ina ahsana al-kalami wa adlaha nizam kalamu Allahi maliki al-azizi al-alam kama qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi nazmi al-kalam wa idha quri al-Qur'an fastami'u lahu wa ansifu la'alakum turhamun a'udhu billahi min ash-shaytani r-rajim bismillahi r-rahmani r-rahim shahru ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan ya rabbi ya man huwa murshidi أيقنت أن إليك مرادي وموعدي فعشقت كل حروف كتابك مهتدي.